Nedavno je nadzorni odbor Hrvatske pošte potvrdio njezinu reorganizaciju i podjelu na odjele tzv. Divizije, a sa sindikatima je potpisan sporazum o međusobnim odnosima u procesu restrukturiranja. Njegovim je aneksom određen način na koji će se smanjiti broj zaposlenih, no buru u medijima podignuo je postupak ocjenjivanja zaposlenih ponajprije dosadašnjih rukovoditelja. Uz ostalo, osim intervjua, provode se i testovi inteligencije i općeg znanja. Poznato je da je nedavno oko 1080 zaposlenika Hrvatske pošte podvrgnuto klasičnom testu inteligencije i općeg snalaženja. I to oni na rukovodećim mjestima s višom i visokom stručnom spremom. I ne bi to bilo ništa neobično da se u tisku nisu pojavili natpisi kako su mnogi od njih na njima popadali. No prema saznanjima Hrvatskog sindikata pošte i Republičkog sindikata radnika Hrvatske, ipak nitko nije pao. Samo su neki više, a neki manje zadovoljili. Takva su testiranja inače uobičajena u velikim tvrtkama, no u Hrvatskoj pošti nije ih bilo gotovo 30 godina. Ono što je u stvari indikativno da smo mi prije 2-3 godine imali slično testiranje znanja iz poštanske struke među radnicima, znači oni kategorija, to su dostavljači poštanskih pošiljaka, šalterskih radnika itd. I da se u tom trenutku nije pojavio nikakav gnjev, nazvat ćemo ga tako, među njima zbog čega se testira. Međutim, sada kad su ušli u kombinaciju određeni broj šefova, voditelja i tako dalje, sada je nastao cirkus na cijelom, u cijelom sustavu Hrvatske pošte. Prema tome, ovo što se priča da je testiranje jedan od osnovnih uzroka, to nije točno. Prema tome, radnici su testirani, svi nakon toga kada su se vidjeli rezultati, onda je obavljen razgovor intervjua sa psihologom, sa neposrednim izvršnim direktorom i onda su se davali konačni rezultati koje je izabran na ta radna mjesta voditelja područja. U sindikatu su ustrajali na tome da na testiranja idu radnici koji rade na rukovodećim poslovima, ali i oni koji kao profesori i diplomirani inženjeri rade na poslovima poštonoše. Takvih je bilo između 35 i 40. Postigli su zavidne rezultate i otvorena im je mogućnost napretka. Ono što mi inzistiramo, sva radna mjesta u Hrvatskoj pošti, svi radnici će proći te testove kao što su prošli ovi. Znači i vozači, i peronski manipulanti, svi, jer treba napraviti jednu bazu podataka da se vidi profil u daljnjim napredovanjima. Premda smatra da stručna sprema i dosadašnje radno iskustvo imaju prednost, Vehar kaže da je ovakvo testiranje kojim se stvara određen psihološki profil osobe opravdano. Testovi, odnosno testiranje, možemo kazati da su u potpunosti prihvatljivi iz jednostavnog razloga što je nužno izvršiti određene promjene o promišljanju radnika što se tiče samog zasnivanja radnog mjesta, jer je Hrvatska pošta bila previše opterećena do sada sa zapošljavanjem putem veza, vezica, da ne pričamo i političkim linijama i tako dalje. Dodajemo da je testiranje zapravo obavljeno kako bi se smanjio broj zaposlenih na rukovodećim mjestima s 1000 na njih 500-tinjak. A razlog leži u procesu restrukturiranja i novog ustroja HP-a, koji se mora brzo prilagođavati novim tržišnim uvjetima, to jest skorašnjoj liberalizaciji poštanskih usluga. Slijedu li nova testiranja, testovi znanja inteligencije i u drugim hrvatskim javnim poduzećima i kakvi su standardi u zemljama Europske unije, razgovaramo u studiju sa magistricom Tanjom Puretom, stručnjakom za organizacijsku industrijsku psihologiju. Dobar dan, dobrodošli. S nama je gospodin Robert Jukić, predsjednik uprave Hrvatskih pošta. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Evo, gospodine Jukić, što ste htjeli postići još jednom što se tiče ovog testiranja? Zanimljivo, od kad ste došli u Hrvatsku poštu, zabilježen je porast prihoda od 13,7%, tvrde neki zbog uprave, ali pravu buru je ipak podiglo ovo testiranje za razliku od ovih pozitivnih poslovnih rezultata. Da. Točno je da smo u 2009. godini napravili jedan ozbiljan iskorak vezano za financijski rezultat. Pa moram spomenuti da smo u prvih 8 mjeseci u odnosu na prošlogodišnje razdoblje pozitivniji za 155 milijuna kuna. Ono što je bitno za reći da je Hrvatska pošta od razdvajanja sa Hrvatskim telekomunikacijama 99. do danas, odnosno do 2009. godine, bila rezervni gubitaš i iz osnovne djelatnosti uvijek radila minus. Bilo je nužno napraviti određene promjene i ne dovesti Hrvatsku poštu pred vrata liberalizacije u kojem bi ona bila žrtva tih promjena. Pa zato ste krenuli testiranje?
Pa, testiranja su samo jedna od stvari koje trenutno provodimo u pošti. Vratit ću se na ovo što je u vašem prilogu između ostalog spomenuto. Mi smo napravili jedan sporazum sa sindikatom. On se zove ugovor, odnosno sporazum o međusobnim odnosima u procesu restrukturiranja. Potpisan je isti dan kad smo izglasali strategiju. Znači, Hrvatska pošta je po prvi put dobila strategiju kojom se zna do 2013. godine koji su to koraci koje ćemo mi provesti i što će to Hrvatska pošta biti 2013. godine, a ta godina je ključna iz razloga što je ona početak liberalizacije gdje je pošta dovedena u odnosu prema druge javne operatore kao što su Austrijska pošta ili neke druge pred otvorena vrata. Dakle, niste kršili nikakav zakon što se tiče ovog testiranja? Pa evo, naravno da nismo kršili nikakav zakon, ali samo da završim ovo što sam počeo govoriti, a vezano je da osim što smo donijeli strategiju, bilo je bitno da napravimo reorganizaciju koja je bila podloga uopće da se mogu provesti sve ovi koraci koje smo naveli. Da bi napravili kadroviranje i postavili voditelje, odnosno ljude na šefovske pozicije koji će odgovoriti na zahtjevnost slobodnog tržišta, odnosno konkurencije, morali smo na svakom slučaju napraviti određene provjere i vidjeti koje je za to mjesto bolje, a koje je loše. Evo, magistrice Pureta, koliko su ovakvi testovi stresni za radnike? Ovakvi testovi mogu biti stresni za radnike ukoliko se dobro ne pristupi tom nekakvom početnom dijelu da se daju prave informacije, što oni znače, kako će izgledati cijeli postupak nakon testiranja. Prema tome, sama informacija prava i relevantna je važna za reduciranje stresa. Što se u konačnici dobiva sa ovim testovima? Pa gledajte, i koliko su oni uopće relevantni za sve ovo što smo čuli? Da. Svaka organizacija naravno mora opstati na tržištu. Da bi opstala, ljudi su tu ključni za uspjeh organizacije. Prema tome, svaka organizacija teži da na radnom mjestu određenom ima čovjeka koji može u potpunosti zadovoljiti njegove zahtjeve. Da bi organizacija znala koji ljudi mogu udovoljiti zahtjevima radnog mjesta, važno je, jedan od važnih segmenata je i psihologijsko testiranje. U tom testiranju se ispituje ne samo sposobnosti struke, nego da li osoba može profesionalno raditi, znači savjesno, odgovorno, i koliko je motivirana da radi taj posao. Jesu li ovi testovi uobičajeni u zemljama Europske unije? Naravno da jesu, zbog toga što naravno da to su zrela tržišta gdje je jako važno, organizacije znaju da moraju opstati, znaju koliko su ljudi važni i testiranja psihologijska u sklopu organizacijske psihologije su uistinu vrlo... Dobro, je li se možda s ovim htjelo prekinuti jednu praksu da ljudi koji su završili fakultet, zaposlili se na neko određeno radno mjesto, ne u pošti nego u bilo kojem javnom poduzeću, da zapravo više ne trebaju razmišljati o tome koliko će biti aktivni, motivirani na poslu, nego ono što kažemo, bitno je doći na posao, a kakva učinkovitost možda i ne važi. Svakako da. Danas više ne postoji radno mjesto koje može podnijeti da netko dođe i ostane sa istom razinom znanja i angažiranosti kao na početku. Zna se da danas se puno govori o takozvanom cjeloživotnom učenju, organizacijama koje potiču cjeloživotno učenje, i svaki zaposlenik mora stalno razvijati se u svakom smislu riječi, i stručnom, i profesionalnom, i motivacijskom, da bi uopće mogao opstati na tom radnom mjestu. Ne postoje više radna mjesta koja su definitivna. Bogom dana. Dakle. Gospodine Jugično, mogu li se rezultati ova testiranja zlouporabiti i da zapravo na jedan legalan ili tih način riješite se viška zaposlenih? Bez sukoba sa sindikatima koji su evo potpisali s vama ovaj ugovor. Pa gledajte, sindikati zastupaju svoje članove. Većina članova sindikata je itekako zainteresirana da se provede na njima testiranje kako bi dobili veću šansu, kako bi stvorili organizaciju koja je propulzivnija i koja otvara mogućnosti za napredovanje bez obzira što se možda u ovom času nalazite na mjestu dostavljača ili šalterskog djelatnika. Ono što se prvi put dogodilo u ovom slučaju u pošti, da su dobar dio šalterskih djelatnika i poštanoša došli u situaciju da ih testiramo, nažalost, u ovom slučaju mali broj, ali garantiramo da ćemo u idućem periodu napraviti sveobuhvatno testiranje i tih kategorija djelatnika.
I oni će na taj način dobiti ozbiljnu šansu da kandidiraju za voditeljske pozicije. Znači, voditeljske pozicije, odnosno šefovske, u Hrvatskoj pošti više neće sigurno biti... Kako onda se oni pripremaju za te ispite? Moraju učiti, uzeti dopunske satove? Nije ovdje stvar učenja. Ovo su prilično benigni testovi. Oni nisu jedini koji vas dovode na tu poziciju. Postoje razgovori sa svakim od ovih ljudi, obavljen razgovor s njegovih neposrednih nadređeni i testiranja su samo jedan indikator uopće u donošenju odluke da li će neko biti postavljen na neku poziciju ili ne. Moram, mislim da je dosta bitno spomenuti, ovo testiranje nije korišteno zbog toga da bi se nekome oduzela pravo u smislu plaće i ugrozilo njegovo radnopravni status. To nije bilo radi toga. Ovo je napravljeno samo zbog toga da bi Hrvatsku poštu pripremili da ljudi koji rade taj posao budu prvenstveno ljudi koji mogu udovoljiti zahtjevu pružanju prvenstveno usluge korisniku. Oni nisu službenici, oni su ljudi koji se bore za naš dio, kako se zove, poslovnog udjela i moraju biti fleksibilni i nema stajanja na jednom mjestu i nema mogućnosti da se jednom potpisani ugovor, kako se zove, dobije do kraja radnog staža. Evo samo za kraj pitanje, možemo li u ostalim hrvatskim javnim poduzećima očekivati ovakva testiranja? Pa ja bih voljela da, jer to na neki način postavlja i druga javna poduzeća u jedan tržišni okvir, jer svako poduzeće mora imati kvalitetne djelatnike da posluje dobro, uspješno, u krajnjoj liniji i da građanima kao korisnicima usluge pružaju maksimalno dobru i dobru uslugu. Prema tome, svakako bih pozdravila to na jedan pravi način, dobro organiziran, to može samo human, a čim su psiholozi u pitanju, sigurno će biti human, tako da svakako može donijeti samo korist. Dame i gospodo, hvala na gostovanju u emisiji. Hvala lijepo.